U zaostaloj utakmici 17. kola Dugopolje je pobjedilo drugu momčad Dinama s minimalnih, ali potpuno zasluženih 1-0. Peta je to pobjeda momčadi Stipe Balajića u proljetnom dijelu sezone. Dobru formu potvrdili su protiv mladih Zagrepčana kojima je očito nedostajalo svježine, pa možda i motiva da se suprotstave iskusnim domaćinima. Najzaposleniji na travnjaku prvih 20 minuta bio je vratar Dinama Dinko Horkaš. Prvu intervenciju imao je u petoj minuti. Zaustavio je udarac Živkovića s ruba kaznenog prostora. Potom je u 18. minuti morao nogom odbiti novi pokušaj Živkovića kojeg je u prigodu poslao Rodić. Iz kornera koji je slijedio, glavom je pokušao Čerina, lopta odlazi točno u naruče Horkaša. U 20. minuti griješi veznjak Dinama Tolić, loptu uzima Ivan Rodić, ali udarac 16 metara nije prijetnja za vratara gostiju. Dinamo je u napadu bio vrlo jalov, tek je u 23. minuti Čuže pokušao lobom iz velike daljine kazniti loše istrčavanje vratara Dugopolja. Lopta je otišla preko vrata. Do poluvremena se uglavnom igralo na sredini terena, nastavak je ipak ponudio više uzbuđenja. U 48. minuti Dinamovac Čuvić odlučio se na solo akciju. Njegov pokušaj nije problem za vrlo dobrog Čuvića. Odlučujući trenutak dvoboja dogodio se u 51. minuti. Dugopoljci su na desnoj strani izigrali obranu gostiju. Rodić se sjurio sve do korner linije i uputio prizemnu loptu na peterac, gdje je stoper Dinama, Korejac Kim Hyun-wo, pogodio vlastitu mrežu. Tek nakon primljenog gola, Zagrepčani su odlučnije krenuli prema vratima Dugopolja. Do izjednačenja su mogli u 60. minuti kada je na odbijenu loptu natrčao Čuvić, ali odličan je na vratima domaćih Hrvoje Čubić. U 64. minuti opet Čuvić dolazi u dobru poziciju, udarac je ovaj put vrlo loš. Potom Dugopolje u 65. minuti odgovara preko brzih Matasa i Rodića. Ubačaj na Živkovića završava udarcem preko vrata. Domaći su sve dvojbe mogli riješiti u 79. minuti. Nakić je ostavio povratnu loptu za rastrčanog Luku Grubišića, čiji udarac prolazi u samu vratnicu. Završnih 10 minuta pripalo je gostima iz Zagreba. Imali su nekoliko odličnih situacija da uzmu bod na stadionu Hrvatski Vitezovi. Igrala se 81. minuta kada je Baturina pobjegao po desnoj strani i vratio loptu u sredinu za usamljenog Šipoša koji loše zahvaća loptu. Potom je Gogić u 85. minuti presjekao dodavanje domaćih i krenuo prema vratima. U situaciji 3-2 odlučio se na loš udarac. Najbolju prigodu za bod gosti su propustili u drugoj minuti nadoknade. Antovski je s lijeve strane ubacio za Čužu koji vraća loptu na peterac, a Josip Čalušić iz blizine prebacuje vrata. Umjesto da utakmicu mirno privodimo kraju sa 2-3 razlike minimalno danas poslije ovakve dobre utakmice, na čemu čestitam normalno svojim igračima, mi se sami uvedemo u probleme nekim krivim netočnim pasevima, damo njima situaciju da se vrate, imali su tu jednu dvije situacije, jedno je dobro naš golman reagirao, ali još je očito da smo nezreli za nešto visoko. Čestitam prvo Dugopolju na pobjedi. Jedna od ekipa koja je u najboljoj formi ovaj dijel sezone. Im je peta pobjeda i znali smo da ćemo imati vruće gostovanje. Osjetio sam stvarno ekipu moju danas sa malo svježine, sa dosta prisutnog umora kako je tekla utakmica, to je bilo vidljivije. Možda je se i nakupilo sve i putovanja i ovaj pritisak što smo imali do sada u ovom paralelnom natjecanju što smo imali u Engleskoj i što još uvijek imamo, tako da ih ne mogu ni kuditi ni suditi. Jednostavno dali smo sve od sebe, zalaganje je bilo na nivou, međutim falilo je svježine.